Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobro nam došli u emisiju Planet 3. U našoj današnjoj emisiji govorit ćemo ponovo o povijesti grada Rijeke, najavit ćemo manifestaciju Most, podijelit ćemo karte za večer klapa u Opatiji. No na početku govorimo o jednoj vrlo ozbiljnoj temi, a povod je konferencija socijalnih radnika koja se od 12. do 14. listopada održava u Opatiji, a posvećena je tematskom području obitelji. Naime, naziv je Sigurna obitelj, stabilno društvo i obitelj u fokusu socijalnog rada. Evo, pozdravljam s velikim veseljem jer vas je teško vidjeti javno i teško je čuti sve vaše probleme, a sada je možda prilika da kažemo tko su socijalni radnici i koji su sve problemi. S nama je Ljubica Matijević-Vrsaljko, koordinatorica za izradu nacrta prijedloga obiteljskog zakona iz Ministarstva socijalne politike i mladih. Sve ćemo pozdrav, dobro nam došli. Dobro večer. S nama je Dragica Bojka Gergorić, predsjednica Udruge socijalnih radnika Rijeka, dakle predsjednica Primorsko-goranske županije. Dobro večer. I s nama je Tatjana Katkić-Stanić, zamjenica predsjednice Hrvatske udruge socijalnih radnika, ujedno je i zamjenica u komori, pa evo, s oba dvije strane možete nam biti i gost. Srdačan pozdrav, dobro nam došli svi zajedno. Prilike dakle da kažemo u biti kakav je položaj vaše struke. Ova konferencija okupila je veliki broj socijalnih radnika, 650. Da, 650 socijalnih radnika. Ovo je do sad najveći nacionalni skup. Mi imamo redovite konferencije. Očito je tema interesantna. U tijeku su izrade tih teza obiteljskog zakona, što je nešto što je aktualno zadnjih 10 dana. A i sama područje u stvari rada je nešto što je veliki problem u dijelu rada socijalnih radnika. Evo, u razgovoru malo prije uključenja govorili smo koliko se u biti malo zna o vašem radu, koliko su vaše ovlasti, što sve činite, osim kada se dogodi nešto nepoželjno pa se po medijima razvlači, socijalni radnik nije napravio ovo, ono, ne rade dovoljno, nema vas dovoljno. Što je, u čemu je problem, gdje nastaje neki kratki spoj? Pa u stvari centri za socijalnu skrb su temeljna ustanova sustava socijalne skrbi koji sa svakom novom političkom promjenom i sa svakom promjenom zakonodavstva dobivaju sve više i više ovlasti. Oni u ovom momentu imaju gotovo 200-tinjak ovlasti. Radi se o posebno socijalno osjetljivim skupinama, radi se o obiteljima koji su u riziku od siromaštva, radi se o obiteljima koji su u konfliktnim brakorazvodima ili su u tijeku neki postupci zlostavljanja zbog zanemarivanja, zbog nedostatnih obiteljskih i roditeljskih kapaciteta. Radi se o obiteljima gdje se radi, gdje je jedna ili više osoba pod skrbništvom zbog nekog invaliditeta, zbog psihičkih poteškoća, što iziskuje jedan angažman, jedan timski pristup, jedan integrativni pristup i dovoljno vremena da se zajedno sa tim obiteljima kao jednim partnerima nađe najbolje moguće rješenje. Kada govorimo o obitelji, onda najčešće nam se čini da kad se mijenjaju političke struje, uvijek se nekako upire u zakon o obitelji, nešto se mijenja, zašto je to tako? Je li naš zakon o obitelji dobar, što nije u njemu dobro, što se treba mijenjati? Nažalost, ovdje nije došlo zbog promjena, zbog struja. Mi smo imali zakon iz 2003. koji je donesen za vrijeme, čak to nije bitno, koalicijske, dakle one SDP-ovske vlasti, i to je bio jedan sjajan zakon. Njega je možda malo trebalo doraditi jer je Hrvatska ušla u međuvremenu u Europsku uniju pa je i preuzela određene međunarodne obveze, ali mislim uz malu doradu da je mogao ostati. Međutim, politika ima svoje zadatosti, ona mora nešto stalno izmišljati, vjerojatno, toplu vodu, kako se kaže. Ja sam odvjetnica, to mogu reći. Nikome neće zbog mog mišljenja otpustiti. I 2014. godine opet vlada koja je bila, ona je donijela taj zakon neslavno, koji je neslavno završio na Ustavnom sudu kada je suspendiran. Ja sa ponosom mogu reći, ja sam bila jedna od osoba koja ga je napadala ustavnom tužbom. Protivno svakom logici, vlast je ista, opet 2015. godine nije sačekala ocjenu ustavnosti, nego je silom isforsirala donošenje sada obiteljskog zakona 2015. godine, koji je prepisan onaj iz 2014. godine, koji je opet napadnut nizom ustavnih tužbi. I sada, kada je došla ova vlast prošla, jednostavno Ustavni sud je pitao vladu šta ćete vi sad napraviti, da li vi ostajete kod toga ili ćete mijenjati. Ministrica Juretić je imala dovoljno inteligencije i mudrosti da se nije upuštala opet kao političar u neke špekulacije o tome da ili ne, oformila je radnu skupinu, to je bilo 30 stručnjaka i vaš riječki profesor Hlača, pravni fakultet
fakultet i splitska profesorica Dijana Jakovac-Lozić i zagrebačka katedra, zvali smo i Osječku, koja je nosila izradu prošlog zakona, ali su odbili, naravno oni su ljuti, što je zakon pao i napada, što se napada, i plus još niz socijalnih radnika, psihologa, koji su unisono odlučili, zaključili u trećem mjesecu da je zakon konfuzan, kontradiktoran, glomazan, to je 600 članaka nečitljivog teksta u najmanju ruku. U formalnom smislu, u materijalnom smislu trpi mnoge kritike, a po meni jedna od najvećih kritika je da je napušteno načelo zajedničke roditeljske skrbi. To je načelo, to je svetinja, oba roditelja su jednakopravna i trebaju biti jednakopravna u odnosu na dijete. Mi ne govorimo o nekakvim nasilju, nekakvim pedofilima, mi govorimo o dva roditelja, tati i mami, koji jednako vole, imaju jednako pravo skrbiti o tom djetetu, i zakonodavac se drzno reći jednom roditelju: imate pravo na zajedničku skrb, a ako se ne dogovorite, mi ćemo odlučiti da zapravo skrb vrši samo jedan. I to je ono što je katastrofa, i već sada je bilo mnogih nejasnoća, nepravdi, a ovako kad još zakon da, otvori vrata za još veće nepravde, i to je ono što je onda odlučilo se ići u izmjenu novog zakona, i mi sada je u izradi su teze su izrađene, sada je javna rasprava o tezama. Iskoristila bi ovu vašu emisiju, postoji nešto što se zove portal Vlade Republike Hrvatske, takozvano e-savjetovanje, znači svi primjedbe građana, a građani moraju biti sukreatori propisa, građani mogu svoje prijedloge napisati. Javna rasprava je otvorena još do 11.11. radi velikog interesa, produljena, pa molim građane, svi su, ja sam zato i došla danas na ovu konferenciju da čujem 600 socijalnih radnika iz Republike Hrvatske, koji ako neko u ovoj temi ima reći, onda to imaju oni. Ali imaju reći i suci, i odvjetnici, i roditelji, i psiholozi, dakle stručnjaci mentalnog zdravlja, jer zakon se ne donosi na način da vi i ja jedno drugo govorimo kako smo lijepe i pametne, mi nešto napisan. Zakon u jednoj demokratskoj zemlji, a ja mislim da Hrvatska to želi biti i da to je, donosi se da svi u sudjelovanju tog zakona sudjeluju, osobito ovakvog koji se tiče svih 4,5 miliona ljudi. Jer svi smo mi ili nečiji tata, ili mama, ili supružnik, ili ćemo biti, znači svi imamo neke naše obiteljske odnose, i to je jedini zakon koji se tangira, dakle koji tangira sve hrvatske građanine. Zato ja kao koordinatorica radne skupine molim da se građani jave i da napišu svoje mišljenje i prijedloge. Mislim da će biti itekako puno onih koji će se javiti, koji su se možda i našli u ovom vrtlogu i zakona i promjena i nedostatka socijalnih radnika i sve ostalog. Kakva je situacija u našoj županiji po tom pitanju kada govorimo o socijalnim radnicima? Koje su sve vaše zadaće koje vi činite i s koliko ljudi u biti ovdje evo i radite? Mi radimo za socijalni radnici Primorsko-goranske županije, rade po centrima, po socijalnim ustanovama, bilo po centrima za socijalnu skrb, domovima za stare, centrima za pružanje usluga za djecu, i zapravo po socijalnim ustanovama nemamo zaposlenih socijalnih radnika ni u vrtiću, ni u školi, ni u zdravstvu. Ono što smatram primarnim, zapravo o prevenciji ovdje nitko ne govori. Prevencije nema u našem sustavu uopće. Znači, ta prevencija bi bilo potrebno uvesti već od vrtića, jer u vrtiću se već reflektiraju problemi u obitelji i djelovanjem već na probleme u ranoj životnoj dobi djeteta i u mladoj obitelji. One bi se zapravo sankcionirali, ili obitelji bi se pomoglo, obitelj bi dobila podršku i ne bi imali kasnije posljedice. Mi zapravo pri centrima za socijalnu skrb sada radimo posljedice. Mi se bavimo obitelji kada problem naraste. Znači, obitelj nam dođe kad propustio je vrtić, propustilo je škola, propustilo je medicinske službe, i centar za socijalnu skrb, znači kada problem dođe, mi liječimo posljedice i ogromne novce trošimo na posljedice. S druge strane, obitelj u zajednici nema podršku. Mi nemamo nikakvih servisa, mi nemamo za obitelj dovoljno mjesta u vrtiću, mi nemamo nikakve podrške, a znamo u koje vrijeme živimo, u vrijeme gdje je sve nesigurno, vrijeme brzo prolazi sve, brzo se sve događa, i zapravo... Problem koji nastane treba što hitnije riješiti, a ne kao kad se naručimo kod liječnika za 4-5 mjeseci, jednostavno to treba odmah reagirati. Nema se vremena, roditelji nemaju vremena se posvetiti djetu ako cijeli dan rade za egzistenciju, da sačuvaju posao, jer danas kad jednom imaju posao ne znači da će ga imati sutra. Sve je zapravo nesigurno i nestabilno, tako je vrijeme. Ali mi kao socijalni radnici moramo raditi na tome da budemo podrška obitelji, zalagati se zapravo za socijalni rad u vrtiću, socijalni rad u svim strukturama života.
Koje su teme najaktualnije na ovoj konferenciji s kojima se bavite? Ovisno o područjima rada, u stvari su podijeljene i teme, jer uz ovu aktualnu temu koja je vezana za obiteljski zakon, neke sekcije se bave problemima starih osoba u obitelji, neke sekcije se bave osobama sa invaliditetom i obitelji, i neke sekcije se bave ovim dijelom obiteljsko-pravne zaštite, intervencijama s obiteljima u riziku, mjerama obiteljsko-pravne zaštite koje se provode, na koji način mogu biti efikasnije, koje su to nove mjere ili što predlažemo. U stvari je cilj da negdje kroz konferenciju, kroz jedno proaktivno djelovanje pošaljemo poruku i resornom ministarstvu i društvu da je obitelj u riziku nešto što treba biti u središtu interesa, da treba uložiti u resurse na lokalnim razinama. Nije isto da li vi imate obitelj u riziku u Rijeci, u Zagrebu, u Splitu, ili se to događa u Gospiću ili u Delnicama ili u nekom selu u Zagorju. Vi najčešće kad izađete iz velikih gradova više uopće nemate socijalnih servisa, vi nemate stručne pomoći za obitelj u riziku, vi ih nemate gdje poslati u savjetovalište, nemate ih gdje poslati u obiteljsku medijaciju, nemate gdje poslati u poludnevni boravak. I na koncu završimo u medijima kad se onda primjenjuju drastične mjere, jer ta obitelj dugotrajno ne funkcionira, a s druge strane se možda zaista propustilo pružiti adekvatnu pomoć. Ne zato što socijalni radnici to ne žele, nego zato što nisu razvijeni servisi i usluge na lokalnim razinama. Kada vi reagirate? Dakle, susjedi možda primijete da se nešto događa u nekoj obitelji. Tko treba reagirati? Susjed, društvo, nekakve primarne? Članovi obitelji jave se sami, javi škola, reagira škola, ako primijete problem javljaju se u centar po dopisom za određenog učenika obitelj, javlja se rijeđe vrtić, anonimne prijave imamo puno, pogotovo kad je u pitanju obiteljsko nasilje. I koliko uspijevate reagirati na njih, otići i vidjeti? Pa nastojimo hitno reagirati, procijenimo zapravo situaciju, koliko je to hitno, koliko moramo isti čas ići ili može pričekati. Ovisi o sadržaju koji je anonimnoj prijavi. Kako ocjenjujete dakle naše društvo? Koji su najčešći problemi s kojima se susrećete? Evo, pitanje za svih, vi kao odvjetnika, oni kao socijalni radnici. Pa ja bih rekla, kada bi u institucije, ja mislim da svi se silno trude da naprave što bolje, ono čini mi se da često ta koordinacija, ta spona među sustavima da nedostaje. Mislim da građani nisu upoznati sa svojim pravima, evo ja opet vraćam na teze, svako o svome govori, jako u javnosti izazvala ta jedna, onako postala rasprava je da li predbračno pravno savjetovanje ili ne. Tu bih htjela stvarno ukazati da se radi o pravnom savjetovanju. Znači, jedna od teza je da mislimo da bi mladi ljudi prije zaključenja braka, prilikom prijave zaključenja braka, trebali od matičara ili na neki drugi primjeren način, možda brošurom, dobiti temeljne informacije o pravnim aspektima braka, jer brak, osim tog romantičnog dijela, osim ljubavi, on ima vrlo, evo ja ću pitati vaše gledatelje, oni koji su u braku, većina vjerojatno je u braku, to sam danas pitala na konferenciji, da li ljudi znaju na koji način braće drugovi odgovaraju za dugove jedni drugih, da li je to uvijek pola-pola ili svaki sam odgovara, to su pitanja o mogućnosti zaključenja bračnog ugovora, o zabrani nasilja, o konvencijskim pravima djece. Mislim da je to sve važno. Pa gledajte, vi kad dobijete mobitel, kad kupite mobitel, dobijete upute za upotrebu, veš mašinu, dobiješ upute, gorenje ti napiše. Kad ideš autoškolu položiti, ti moraš proći ozbiljne testove da te nauče. A u brak i u život, roditelji su te pretpostavili da će to biti tako sve u redu. A ljudi zaista imaju sve više problema. I uvijek kažem, ja već imam dosta godina, prije sam bliže 60. nego 50. Moja mama je kući s posla dolazila u 2:30. Neka se zapitaju kad danas mama i tate dolaze. Uopće ne vide djecu. Zato imamo puno problema. Nažalost, ovaj naš mozaični dio nema dovoljno vremena da bi evo možda se ozbiljnije pozabavili ovom temom, ali ona zahtijeva uistinu više prostora u medijima u svakom slučaju, a nadamo se da smo ipak malo skrenuli pažnju i da ćete nam se u buduće češće javljati kako bi mi informirali naše gledatelje evo i koja prava sve imaju i kako bi bilo što manje problema u društvu. Imate li kakav zaključak? S vama, ja kao s prostora Primorsko-goranske županije sigurno ćemo se susretati, sigurno imamo puno toga, puno tema o čemu možemo razgovarati i s čim možemo upoznati građane Primorsko-goranske županije. Na neki način ono što je važno za njih i
smatram da je educiranje, informiranje jako važno da bi nekako svi se bolje razumjeli i bilo nam bolje. Hvala vam lijepo što ste bili danas ovdje. Hvala. Evo i pozdrav svima na konferenciji. Lijepo se provedite, barem malo koliko uspijete uz one vaše radne dijelove koje imate. Hvala vam lijepo. Hvala na pozivu.